Pa ti razgovori su već sada jako znapredovali, mogu reći da je to pred samim zaključenjem i vjerujem da ćemo u nekoj bliskoj budućnosti imati i službenu objavu toga. Još su ostali samo neki manji detalji za usuglasiti, tako da to ide u jednom vrlo pozitivnom smjeru. Ja sam optimističan da će se ta koalicija i ostvariti. Postoje razgovori sa još nekim drugim strankama i istaknutim pojedincima s područja političkog centra, ali ne bi sad detaljnije o imenima. Koliko mi je teoretski prihvatljivo, vidimo što se tiče pojedinačnih stranki, razgovore o tome može li primjerice neka desna stranka s lijevom i obratno. Evo teoretski, je li vam ko sa desnog spektra prihvatljivo za suradnje? Dakle, trebamo razdvojiti neko, kad govorimo o predizbornim koalicijama i postizbornim koalicijama. Dakle, ako govorimo o predizbornim koalicijama, mi smo se tu jasno odredili da su nama prihvatljive, dakle, prvenstveno stranke sa područja centra i možda malo u šire, ovisno kako neko nastupa sa svojim politikama, i također ima istaknutih pojedinaca koji su također dobrodošli u našu koaliciju. Ono što je naravno upitno, kakvi će biti rezultati samih izbora, i kada vidimo rezultate, onda ćemo moći znati zapravo se točno postaviti oko toga s kim će se postizborne koalicije slagati. Međutim, ono što je s naše strane izuzetno bitno za naglasiti, a to je da sa HDZ-om nećemo i sa nekim ekstremima definitivno nećemo. Nama su kao stranci i kao koaliciji naše vrijednosti bitne, dakle da i drugi partneri to prepoznaju, ali isto tako ja bih pozvao i sve druge oporbene stranke da kada rezultati izbora stignu, ako već ne mogu prije, da se ponašaju odgovorno prema ovoj državi, da ne gledaju samo svoj stranački rejting, nego da stvarno na prvo mjesto stave ono što je najbitnije, a to je da očistimo institucije od karcinoma koji se širi zvanog HDZ, i to ćemo, dakle, morati napraviti na jedan razuman način sa nizom kompromisa, jer ako će se slati između oporbenih stranaka neke ovako oštre isključive poruke, onda će to biti vrlo teško, vrlo teško učiniti. Dakle, ako možemo govoriti ko su ekstremi, mislim, možemo tu navesti primjer, evo, Radničke fronte. Domovinski pokret često ode u tu kategoriju, pa ako baš moramo navoditi imena, evo, to je prilično jasno.